listuje jednom kandidatu za predsjednika Amerike da je u jednom zatvoru imao govor predizborni i počeo svoj govor riječima: dragi zatvorenici, veoma sam sretan da vas u tolikom broju vidim u ovome. Onda je se sjetio da to baš i nije pametno, da je sretan da ima toliko ljudi u zatvoru, ali evo, ja sam sretan da je vas toliko ovdje, da želite malo bolje još upoznati i sebe i Boga, jer to je cilj bio i naših predavanja. Naš je pristup, evo, zajedno s doktorom Jakovljevićem, ja već preko 20 godina i više surađujemo i nastupamo interdisciplinarno. Ja sam psiholog i svećenik, duhovnik, doktor je psihijatar i profesor na medicinskom fakultetu i vidim da se upotpunjavamo, odnosno nema sukoba između vjere i prave znanosti, jer je isti izvor i Boga i znanosti i vjere. Evo, ovaj je pristup interdisciplinaran, znači ovdje u ovim krugovima na jednom mjestu imamo čitavu istinu o čovjeku. To je rijetko gdje naći. Svako hoće psihologija već do čovjeku, ali ako ne gleda i druge istine koje su u čovjeku, ne dohvaća puno istinu. Ni filozofija, a i teologija, ako ne uzima u obzir ozbiljno emocije, nagone koji su u čovjeku, isto može otići u krivo. Evo, zato ovdje imamo kao uvodno, ali vrlo važno predavanje, da vidim zbilja ko sam ja, ko je čovjek. Kao što sam rekao i u propovjedi, izvorno ja od Boga dolazim. Zato u jezgri moje osobnosti, u dubinama kojima ja ne mogu pristupiti ni intelektom, ni emocijama, ni intuicijom, tu se nalazi moj duh kao nositelj osobnosti. Dakle, u času začeća to mi vjerujemo da Bog stvara svakome dušu. Biblija to kaže: na svoju sliku stvori Bog čovjeka i udahne mu besmrtni duh. Eto, to je ono pravo moje ja, ili pravo lice. Ovo što vidimo izvana nije to pravo lice. To je privremeno, ovdje imamo dok smo i tjelesna i duhovna bića, onda umremo i ovo se lice raspadne u zemlju. Prah si čovječe i u prah će se vratiti. Ali ono moje pravo ja ili pravo lice je neuništivo. Ono je duhovne naravi i ono je nositelj svega ovoga. Evo, i to je jedan paradoks. Nitko od nas nije vidio još svoje pravo lice. Tek kad smrt dođe, kad prijeđemo u drugu dimenziju, duhovnu, kad se otvore oči srca, duhovne naravi koje imamo, onda ćemo vidjeti svoje pravo lice. Međutim, ima jedan način kako već sad možemo znati kako je to lice, ali to ću na kraju reći. Dakle, izvorno Bog je u dubini ljudskog srca, o tome govori Biblija i mnogi mislici. Bog u nama stanuje u dubinama našega bića, on je kao stijena čvrsta na kojoj smo mi utemeljeni. Ne boj se, u Bibliji imamo 365 puta, koliko ima i dana u godini. Ne boj se, ja sam s tobom. Eto, to je dobro da u nama zaživi ta istina. U dubini moga bića je Bog moj, stvoritelj koji me neizmjerno ljubi. Moja je sudbina u njegovim rukama. I zato se ne trebam bojati ni demonskih sila, ni ljudske zloće, ne mogu mi ništa. Ako čvrsto vjerujem u tu istinu. Moj se život temelji na Bogu. Od njega dolazim i njemu se vraćam. To je temeljna istina o ljudskom biću. Međutim, evo ovo interdisciplinarni pristup, mi nismo samo duhovna bića, bili bi anđeli bez tijela, ali nismo, mi smo duhovno tjelesna bića, zato imamo i druge dimenzije. Evo ovdje je sad ovaj drugi krug, to su prvi, naučimo ono najvažnije u životu, kako rješavati probleme životne, a zapravo krivo naučimo, jer naučimo uz obrambene mehanizme.
mehanizme kako preživjeti, jer nije se još razvio intelekt i slobodna odluka, nego ono prisilno na neki način formiramo sebe, jednu schemu svog ponašanja usvojimo i onda krenemo u školu u 7. godini da nešto naučimo, već smo naučili ono najvažnije. I kako je to teško mijenjati, jer su to stavovi ili životna filozofija, navike utemeljene na emocionalnoj razini. To su silno jake i vidimo kako je teško mijenjati ljude, promijeniti sebe. Eto, dakle, u tim godinama nitko od nas nije imao idealne uvjete, da je bio uvijek zadovoljene sve potrebe, da su roditelji imali vremena igrati se s djecom, pokazati toplinu, ljubav. To su sve temeljne pretpostavke da se normalno razvija i da ima empatiju i ljubav za druge. Ako samo nije doživjelo dijete u vlastitoj obitelji, ako te potrebe nisu zadovoljene, nosit će jedan grč, neki led se stvara u psihi i svi strahovi i tjeskove koje doživi dijete, a ne zna drugčije protumačiti, on to potisne. Evo, u prvoj godini života naučimo obrambeni mehanizam potiskivanja. Sve ono što je teško, ne možemo se nositi s tim, otvori se u našoj psihi jedan prostor i tu to progutamo. Međutim, to nije iščezlo iz nas, nego ostalo zamrznuto da kasnije u stresnim situacijama to erumpira kao vulkan ili se preko psihosomatskih bolesti rasterećuje. Svakako je to dobro da to imamo na pameti, nosimo u sebi svijet svoje prošlosti i nosimo puno potisnutih strahova, psihotrauma, srdbe, kad smo doživljavali nepravdu ili je samo percipirali kao nepravdu, ne mora biti objektivno nepravda, ali ako smo doživjeli da je to nepravda, osjetili smo i pobunu, agresivnost koju ako nismo izrazili, nego progutali, to ona je tempirana bomba koja može nepredvidivo eksplodirati. Ili se rasterećivati, kao što rekao, preko psihičkih poremećaja ili psihosomatskih bolesti. Eto, važno je da imamo to na pameti, da smo znači u prvim godinama života sad, kako je netko je to lakše prošao, ako je imao pametne roditelje sa puno ljubavi i razumijevanja, ali nitko nije imao idealno kada mi ponešto nosimo od tereta. Ali kad to već znamo i na to računamo, lakše ćemo se boriti s tim i nećemo padati u regresije gdje bi se onda aktivirali te potisnute polne emocije ili strahovi. Ali evo, dakle, u tim godinama, evo ovdje su ključne riječi, možda i ne vidite, afektivna memorija ili osjećajno pamćenje. Sve što smo doživjeli, to ne zaboravljamo. Neke ideje ćemo lakše zaboraviti, ali emociju doživljenu, ona je impregnirala našu emocionalnost i ona se prva aktivira. Naša je prva reakcija emocionalni narav. To su navike, stil života. Evo i puno toga je dakle u podsvijesti potisnuto. To nosimo sad sa sobom. Krenemo u školu, a već smo puno tog naučili, ali krivo naučili. Sad to treba ispravljati na temelju objektivnih činjenica, logičnih zaključaka, usvajati nova znanja i po njima se ravnati. Ali u nama najprije proradi ono što smo naučili do 7. godine života. Vidimo kako je onda to teško mijenjati sebe i druge. Djeci treba 100 put reći, a on napravi posao, a isti to činimo, ne samo djecu. Idemo dalje, sljedeći krug, tijelo. Čovjek je, dakle, rekli smo, duhovno, tjelesno biće. O tjelesnoj dimenziji mi ovdje dajemo priliku našem duhu da komunicira u ovom vremenu i prostoru. Duh se naš izražava preko tijela, inače ne bi mogli ništa u ovim kategorijama vremena i prostora. Nama je potreban jedan medij, to je naše tijelo preko kojeg se duh izražava. To tijelo bi trebalo biti u skladu s duhom, to bi bio ideal. Međutim, zbog istočnog grijeha mi smo podijeljeni u sebi.
Sveti Pavao u poslanicama svojim govori o borbi duha i tijela. U poslanici Rimljanima kaže: ja želim činiti dobro, a vidim činim ono što ne bi želio. Ovo je ta podijeljenost u nama po istočnom grijehu koji je unio taj nered u čovjeka. Bog ga je stvorio na svoju sliku idealno, ali je grijeh unio nered u čovjeka. I to je borba koju trebamo voditi čitav život, da ne nadvlada u nama ono animalno, sebično, samo tjelesno, nego da nas duh vodi i naša razumna narav koja vidi daleko, vidi konačni cilj, vidi vrijednosti, a tijelo ide samo da zadovoljava svoje potrebe. Ne smijemo ignorirati tijelo, ima i onaj pravo i krivo bi bilo sebe doživljavati kao duh anđela, kad nismo anđeli, nego duhovno tjelesna bića. I tijelu treba dati, zadovoljiti njegove legitimne potrebe, ali eto, moramo i računati na to da ono i pretjeruje, da se nameće nagoni kad krenu požude, zanemare ono duhovno, stavlja u drugi plan, a čovjek kao slobodno i odgovorno biće i kako se treba voditi prema vrijednostima. Danas je na globalnoj razini ugrožen ovaj stav koji ja govorim, nego uglavnom se širi, čini, živi kako hoćeš. Ti stvaraš ljestvicu vrednota, šta je vrijedno, šta nije. Dakle, žele se isključiti neke objektivne vrijednosti. Svjetionici su nam potrebni, da se ne nasluče broj. Tako i u ovome svijetu ne možem ja samo izmisliti šta je važno, šta nije. Ima već nešto što je zadano. Eto, za nas je ono što je Bog odredio, to je zadano. 10 Božjih zapovjedi, što je rečeno. To su norme koje uvijek stoje. Evo, međutim, vraćamo se ovo, ta je ta borba u nama, tijelo hoće i svojim putem, duh mu govori, ovo je pravi put. I to je borba koju moramo voditi uz milost Božju, može se ostati na pravom putu. Sljedeći krug su emocije, to je unutarnji svijet naš koji nas pokreće na djelovanje, ugodni i neugodni doživljaj iz prošlosti koji se nameću i pokrenu nas. O tome ću ga sutra malo više govoriti. Mi smo u Zagrebu pokrenuli jednu školu emocija, 10 susreta po sat i po na večer, moglo je se pratiti preko Zoom aplikacije, dakle preko interneta, bilo je veliko zanimanje, preko 600 ljudi to pratilo. Eto, opet ćemo koncem travnja pokrenuti na web stranici Zaklade Biskup Planka, ako želi moći će se uključiti. Svakako, važno je znati da dakle, naše emocije isto reagiraju prvo, a malo je ljudi koji su zreli na tom području. Biti emocionalno inteligentan znači ne bojati se emocija, ne ih potiskivati, gutati i ne izražavati impulsivno, nego kontrolom i koristiti moć njihovu, a ne da nas one utope u sebe, pa da gluposti radimo. To je po istraživanjima 25% i tek ljudi je afektivno i emocionalno zreli. 75% ili gutaju emocije ili su impulsivni. Eto, zato je tu treba raditi na sebi, odgajati se. Sljedeći je krug razum, slobodna volja i odgovornost. To spada na čovjeka, ima razum, Bog mu je dao i taj razum traži istinu. Ne da se prevariti, iako danas mnogi žele manipulirati čovjekom, ali Bog mu je dao tu zdrav razum da vidi istinu, da razlikuje priču, bajku od činjenice. I jer smo i razumni i slobodni, slobodno donosimo odluke. Čovjek je i odgovorno biće, odgovoran za svoj život prije svega. To čuli smo danas u čitanju, stavljen si na vagu i našao si se prelagan, nisi pametno živio.
Imao si razum koji ti je govorio šta je dobro, šta nije. Bog kroz savjest govori svakom čovjeku. I zato on onda ima i odgovornost jer može. Moralni zakon se temelji na mogućnost. Čovjek mora jer može. Životinja ne mora se moralno ponašati jer ne može i ne zna, nema pojma. Čovjek zna i zato je i odgovoran. I na koncu ovaj žuti krug, to su naša djela vanjska koja činimo. Ona su odraz čitave naše osobnosti. Evo, na početku sam rekao da niko od nas nije vidio svoje pravo lice, ono nevidljivo duhovno. Međutim, evo, djela održavaju ono što ja jesam u dubini svog bića. Zato Biblija ima, Isus govori o tome, bit ćete suđeni ili nagrađeni prema svojim djelima. Ne lijepim željama i mislima, nego prema djelima. Djela su odraz čitave osobnosti. Evo, zato i za jedan psihološki, ljudski napredak i za duhovni rast nužno je potrebna jedna refleksija na svoj život. To mi imamo u našoj duhovnosti, to je ispit savjesti. I ko sebi želi dobro, trebao bi navečer dovoljno je minuta, dvije zažmiriti i kao na filmu vidjeti svoj dan. Ujutro kad sam se probudio, jer sam pomislio na Boga i sam mu zahvalio što sam se probudio živ. Odmah ono glavno i iskrsne pred oči, gdje sam učinio svoju dužnost, danas i mislio i na Boga i imao ljubav i strpljenja s drugima, izvršio svoju dužnost savjesno. To odmah vidim, ne trebam razmišljati puno. To potvrđuje da sam iznutra zdrav, da je jezgra moje osobnosti zdrava u skladu s Bogom. Imam ljubavi za druge, ne živim u iluziji, nego u istini. Ako pak vidim da u tome da nisam mislio ni na Boga, ni na drugoga, nego sam mislio samo na sebe, sebično živio, činio možda neka zla drugima, to isto odmah iskrsno. To je znak da je nešto u jezgri moje osobnosti trulo. Drvo se prepoznaje stablo po svojim plodovima, tako i čovjek po svojim djelima. Ali ako o tom ne razmišljamo, mi smo u opasnosti da nas rijeka nosi i da činimo loše i nismo ni svjesni toga kao da je to normalno, a nije normalno. Normalno je činiti dobro, živjeti u istini, imati ljubav i tako. To je normalno. Ali živimo u nenormalnom svijetu gdje je nenormalno postalo normalno, ali to ne smije nas zahvatiti koji vjerujemo u Boga i želimo ostvariti sebe po planu koji Bog ima. Je Božji plan da nakon zemaljskog putovanja uđemo u život vječni. Kad se Gospa ukazala djeci u Fatimi, onda Lucija se usudila upitati tu prekrasnu ženu koja im se ukazivala, odakle ti dolaziš? Ona je govorila iz neba. Postoji nebo, postoji svijet gdje je sve savršeno lijepo. I zato smo i mi stvoreni. Eto, zato imamo i te sposobnosti, ali to se ne ide automatski. Kao što je jedan došao u firmu i pitao, jel ovdje se automatski povišava plaća ili treba raditi? Treba raditi. Ne ide se automatski u nebo, da živim kako hoću. Bit ću stavljene na vagu, čuli smo danas, sva moja djela pred Bogom. Kako sam živio i zašto sam živio, u što sam vjerovao. Eto, sad je vrijeme da na to mislimo, ne u strahu, nego u radosti. Čeka me neizrecivo, lijepo u kraljevstvu Božjem, u životu koji Bog živi. Nismo ni svjesni šta je Bog pripravio. Živimo bogovski, kao što Bog živi. Sveti Petar kaže, bit ćemo dionici božanske naravi. Jedna ljepota se ne može usporediti s onim što nas čeka. Ima sveti Pavao pravo kad kaže sve muke i nevolje ovog svijeta
ne mogu se usporediti sa onom slavom koja nas čeka u nebu. A bit će nevolja, čuli smo i u Evanđelju danas, bit ćete i progonjeni, Isus kaže. I to se i događa. Danas po svijetu ima puno progonjenih kršćana. Ali znamo da je Krist pobjednik. On je sam išao i na križ, umro za nas, ali je uskrsno. Važno je ustrajati u toj vjeri, imati autentičnu ljubav i nakon zemaljskog putovanja doći u Kraljevstvo Božje. I evo još jedna misao. Ove dimenzije o kojima sam govorio, dakle ovo je interdisciplinarni pristup. Imamo tjelesnu dimenziju koja je nositelj osobnosti, zatim emocionalna, govorili smo taj unutarnji svijet koji nas pokreće na djelovanje. Društvena dimenzija je silno važna jer se mi ostvarujemo u interakciji s drugima. I bit ćemo pred Bogom suđeni, mi smo odgovorni jedni za druge. Trebali bi živjeti kao braća. Papa Franjo izdao jednu encikliku Fratelli Tutti. Svi smo braća, jer smo svi djeca Božja. To bi nas trebalo nositi kroz život. Da budemo spremni i služiti drugima, kako se pred Bogom ostvarujemo. Kaže, ko želi biti prvi, ne služi drugima, taj je najveći u Božjim očima. I duhovna dimenzija, ona je najvažnija, ona pokazuje konačni cilj za koji sam stvoren. Jer sam slobodan i odgovoran pred Bogom. Evo, uz te postoji ova dimenzija nesvjesnog podsvijest, jedan veliki podrum u nama u kojem nosimo svoju prošlost, svoje emocije, potisnute traume, strahove i sve što nas može opterećivati, ali dobro, ako to znam da ima u meni taj svijet skriveni, bit ću kritičniji prema sebi, a imati više razumijevanja za druge. To je smisao predavanja. Što je osoba zrelija, izgrađenija, ona je kritičnija prema sebi, a ima više i puno razumijevanja za druge. A to je konačno i stav kršćana. Oprosti, razumi, i Bog tebe tako tretira, oprašta ti, razumije te. Ali ti ne daj da te zarobi svijet koji te želi odvesti u propast, nego budi ti gospodar u svojoj kući. Eto, imamo te sposobnosti. Ja ću ovdje sada stati, da ću doktoru riječ, a sutra ću još što nisam stigao danas reći. Evo, doktor Miro Jakovljević, profesor na Medicinskom fakultetu, drugu godina pročelnik za psihijatriju na Rebel, jedan od naših najutjecajnijih znanstvenika sa najviše citata u tim indeksima koji provjeravaju znanstvenost. Evo, mi nastupamo 500 puta na raznim seminarima zajedno i vidimo da je to, dakle, moguće i znanost i vjera da idu zajedno. Pa evo, ja sad